Primijeme d'amor, jer ona je dio nas i ostaćemo tu. Cijeli život živim tu, kao u nekom pravom snu. To je zemlja dida mam i oca mam, ja ostajem na njoj. Zadar je imao stratešku ulogu u Domovinskom ratu. Već i sam pogled odavdje sa Dračevca govori o tome koliko je uzak bio teritorij Republike Hrvatske koji je bio slobodan. Strateški cilj tadašnje velikosrpske agresije bio je presjeći Hrvatsku na dva dijela. Presjeći Dalmaciju od ostatka Hrvatske. I upravo, zahvaljujući herojskoj obrani Zadra, koja je posebno bila intenzivna početkom listopada 1991. Svi vi koji ste branili Zadar, osigurali ste slobodu Hrvatske. I kasnije, u oslobodilačkim operacijama, i Maslenica, i Bljesak, i Oluja, i Zadrani i svi ostali hrvatski branitelji osigurali su hrvatsku slobodu. Osigurali su teritorijalnu cjelovitost, neovisnost, omogućili demokratski razvoj moderne i suvremene hrvatske države.